Gledajte, to su predsjednik Republike Hrvatske i premijer, dakle to su dvije najzaštićenije osobe u ovoj zemlji, prema tome ja se zaista za njihovu sigurnost ne bojim. Posebno zbog toga, zato što je Hrvatska jedna mala zemlja, mi nismo niti Njemačka, niti je sjedište imamo u Berlinu, niti smo Francuska, niti imamo sjedište u Parizu, nismo zemlja koja igra veliku međunarodnu rolu, prema tome nekakva ozbiljna prijetnja predsjedniku vlade i predsjedniku republike, koji su itekako čuvani svakodnevno, mislim da u ovom trenutku ne predstavlja nikakav problem. Ali ono što predstavlja velik problem zemlji je sustav na koji, na primjer, naša zemlja funkcionira, pa kad su u pitanju elementarne nepogode i katastrofe. Zašto to govorim? Vi ćete danas vidjeti da su ministri obilaze poplavljena područja u gumenim čizmama, najavljuju protu poplavne mjere, izgradnju nasipa, sve nešto što se najavljuje jednostavno svake godine, repertuarno, kao na nekakvom proljetnom festivalu, da bi od toga sljedeće godine zapravo bilo ništa. Bojim se kako će izgledati protupoplavna obnova, s obzirom da protupotresna, evo, već treću godinu za redom ne daje nikakve rezultate. Dakle, ne može se u Hrvatskoj stvarati show i dojam da se nešto radi, ministri dođu, postekaju se u gumenim čizmama, nakon toga odu, kažu da će riješiti sve probleme, to će kao biti sad velika tema i nakon toga se apsolutno ne događa ništa. To je generalni problem funkcioniranja sustava u našoj zemlji. Činjenica je da se klima mijenja, činjenica je da je puno problema kad je u pitanju poplava i kad su u pitanju preljevanje voda zbog velikog vodostaja, da će nas to sve češće dočekivati i da tu apsolutno treba nešto napraviti. Ali ne može politika vlade biti drži vodu dok majstori odu.